I posljedno ljudi, prije početka zahvalit ću se za ovaj pack opening Berinu, jer on mi je omogućio ove coinse i ovakav tim, bez njega ne bi mogao osvojiti ovaj pack i idem sad osvojiti ovaj pack. Znači to je Rare Player pack, onaj pack od 50.000. Hajde, molim te neko dobar. Hajde, molim te neko dobar. Pošto neće biti neki veliki pack opening i će riše touchdown, ok, to je dobro vidjeti. I ovo je pack od 50.000. Tako da nisam ni bacio coins ovo, jer ovo je stvarno loše. Pogledaj to, dobro će riševi touchdown. Će mi nekad poslušiti. Ako bude radio cijeli Real ili cijelu Barcelonu, mislim prije ću raditi cijeli Real nego cijelu Barcelonu. Ok, ajde Quixel, hoću sve poslati u klub. Inače otvarit ću još malo i ovi za 7.500. Idemo. Imamo neki dobri pekovi, ne? Ok, imamo samo onaj od 100.000, to neću otvarati bez veze. I u peku, ama baš niko. Fantastično. Ok, idemo na sljedeći pek. Molim te neko dobar, Joj, kad bi mi dalo neko, Ali odbila lanu. Šmilzera. Ok, inače, hvala vam, počela sam sad sa snimanjem, pa je to onako super. Ja mogu sve poslati u klub, idemo sljedeći pek. Ovo je zadnji pek i sad ide neko dobar. Na malo sutra. Poču Quixelat. Sve će onako. Klub. Ok, sad ovo sam Quixel. I ovaj trener. Quixel. Pozvat ću se u klub. Inače da vidimo ovaj turnir. Čekaj. November turnir, znači vrlo dobar turnir. Samo treba biti Civil Gold tim i da vam tim ima preko 70 rating. Preko 70 chemistry. Ok. Vidite, to je moj tim. Stari, i zaboravio sam vam reći, sam dobio Lewandowskog u peku, vidite, Bogout. I njega u peku, njega također u peku, njega također u peku, njega također u peku, njega također u peku i njega također u peku. Znači vidite, dobro nije da sam platio, ali sad znači na puno veća. I ljudi, hvala što ste gledali ovaj